Pa sad to u godinu dana često dolaze, ali do sada niko nije dolazi. Pa dobro sad, kako je bilo, sad je dobro. Teže je bilo, ali sad malo bolje. Pa ima budućnost, nego što smo malo ostali, ali budućnost ima, eto, crkva nas veže, groblje i tako. Ja sam bio jedno vrijeme u Hrvatsku, pa sam došao opet ovdje radi familije. Radi familije? Da, jer gore teže život. Treba četvoro djece, nije lako gore prehraniti. Eto to. Ovdje opet ćeš lakše i prihraniti, jeftinije nego gore. I gore isto nema posla kao i ovdje. Sad nema posla ni gore, nema ovo. Sklanjaju u Splitu, recimo gdje sam radio, sad maknuju one štandove. Tako kako da se vratim sad gore kad nema gdje da radim. Naše ime je prezime Čaško Karamatić. Ovdje sam, stalno sam ovdje. Ja imam 70 godina. 52 sam rođen. Cijeli život ja sam, moj otac je bio zanatlije, bio moj otac. To kupavali smo, sve smo radili, a i tako ne možu, nema nikakve kleba. A imam tu brata, on ima 3 čerke i 2 sina. Hrvata, mučenački, što ti kažem, nema to. Mučenački, tu smo stali i to je. Malo smo stali, ne ima. Što duša koju ima. U crkvi se nađemo i kad trebamo jedni drugima pomoći, što se nalazimo. Ljudi su jako jedni na druge usmjereni, međutim, evo, mi smo imali jako puno problema. Sigurnosnih problema, znači kako vidite ove kuće su sve porazbijene, popljačkane. Naime, albanske nisu ni jednake, znači napuštene, naše sve. E sad zadnji mjesec, prije mjesec dana, sate prilike, je to prestalo jer je bio premijer koji je apelirao na vlast vrhovnu i sad je to prestalo, policija je pojačala patrolu, pojačan je broj policajaca, komandant je baš izvijestio neki dan. Znači, evo, sad smo malo u boljoj situaciji, ali smo, čini mi se, još uvijek na oprezu. Da, Zorana Milanović. Predsjednik Hrvatske. Da, predsjednik.